Pa ljudi, je li ovo moguće? Je li ovo fucking moguće? Pogledajte šta se upravo događa sa Celsiusom. C-E-L, Celsius, nevjerojatno. Sad ćemo se baviti s tim. Skok, enorman skok, znači u koliko u mjesec dana? 719, 720% i želimo proći na jedan način, dvije, 3 minute. Možda ovu temu pozivam vas, ostanite do kraja. Za 9 sekundi nastavljamo. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal. Kripto tema. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme na pravom ste mjestu i ako još niste postanite subscriber ovog kanala i naravno ako niste član možete se učlaniti jer kroz tjedan live streamove kripto istrage, kopanje po novim projektima, istraživanje i sve živo radimo isključivo za Jumbo članove tako da vam želim dobrodošlicu. Danas će tema biti kratka, danas će tema biti mrtvi projekti, danas će tema biti nešto što smo spominjali puno puta svih ovih godina na kanalu, međutim moram reći prije toga kratko, bit će dosta kratko ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski, niti kripto savjet, kripto tržište je rizično, a ja nisam, bože moj, niti financijski, niti kripto savjetnik, sve ovdje je isključivo moje vlastito mišljenje, vi ako trebate savjet na krivom ste mjestu. Ja vam mogu savjetovati isključivo dvije stvari, ako niste subscriber, pretplatite se i druga stvar, ovo neće 70% ljudi odraditi, ali zbog onih 30% ćemo reći, jedan jedini lajk like opalite ispod, dolje, negdje ga pronađite i puno ćete pomoći u razvoju ovog kanala. Hvala vam najljepša svima. Ispred nas je Celsius koji je u 24 sata, svi su šokirani, 132% skočio u ovom trenutku je 132%, ovdje sad je na 1.27, ovdje na 1,44 bio je i puno više. Bio je i puno više, i sad su svi u šoku kako taj Celzijus kojeg su svi otpisali, taj Celzijus zbog kojeg su milijuni ostali bez svega, taj Celzijus koji je 2022. kad je krenuo prema dolje, kad je upropastio živote mnogima i tako dalje i tako dalje. Zašto bi ga iko sad trpao njega? Zašto bi mu iko dao povjerenje? Zašto bi itko ulagao sve ovo vrijeme u taj Celzijus i zašto bi itko recimo kad pogledamo, evo mjesec dana 718, Posto. Evo gore piše. 718 posto profit. Znate zašto? Dolaze nove generacije. Pričao sam puno puta onu priču kad se vozite automobilom po bulevaru samo da maknemo ovo uh, i kad vidite jedan džambo plakat, drugi džambo plakat, treći džambo plakat, četvrti džambo plakat, reklama na radiju, jedna reklama na radiju, druga reklama na radiju, treća, otvorite neki portal, reklama, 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 otvorite YouTube, reklama, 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 odete na Facebook, reklama, Instagram, reklama, Twitter, reklama, pogledajte kroz prozor prođe kamion neka cerada, reklama. Vi više ne znate što ste vi vidjeli jutros, s čim vas se sve bombardira. U kripto svijetu u ovom svijetu koji mi brzo živimo. Šta vi mislite da je se iko više sjeća da je prije nekoliko godina bio neki tamo Alex Mašinski, vodio Celzijus, smijenio glavnog čovjeka za tredanje, izgubio preko 100 milijuna dolara u jedan dan, kleknuo, kockao se, uh, manipulirali sa cel tokenima, pumpali vrijednost, dampali, prodavali, s tim kupovali Bitcoin, igrali se, pleli svoje priče, svoje igre, upropastili sve, kleknuli, stali isplaćivati, tužbe, spašavanja kompanija... Ovi ljudi danas nemaju pojma o tome, oni samo vide sljedeću stvar, oni vide, aha, taj neki CL, aha, dobro, šta je s tim bilo, ok, sad su tu pali, i oni samo razmišljaju, jednog dana kad se vrati na TH, koliko ja mogu profitirati, aha, vidi, bio je na 7-8 dolara skoro dolje, ako ga ja sad ovdje kupujem po 30 centi, uh, puta 4 su ovdje već neki hvatali, puta 4, brat, su razvalili igru, šta želim reći, ne pričam ja o Celsiusu, ja pričam o mnogim drugim projektima koje vi možda pratite neko vrijeme, možda ste novi u kriptu neki vaši projekti su možda otišli dolje neki projekti su odradili u prošlih godinu godinu dvije dana imali su skok i pad i sad svi govore ti projekti su mrtvi poginuli su i tako dalje i tako dalje ti ljudi uopće nemaju pojma znači ti ljudi ne prate šta se događa ti ljudi ne znaju gdje smo mi u kriptu ti ljudi ne znaju da ovakav scenarij čeka mnoge projekte ne kažem sve moramo ovo ponoviti i ograditi da ne bi neko krivo shvatio pa da kupuju ljudi svakakva smeća misleći da će svakakvi projekti ovako ići Al kad jedno smeće kao što je Celsius odradi ovo u mjesec dana, 720% skok na osnovu nekoliko vijesti, nekoliko naklapanja, nekoliko potvrđenih vijesti, nekoliko skem vijesti, nekoliko svega kad se tu ukomponira. Kad njemu ode volumen trgovine u 24 sata za 1000% gore, sad zamislite kako će se događati nekim low capovima scenarij uskoro kad cirkus krene. I vraćamo se na to. Vi ste možda tužni, razočarani jer ste gledali neki projekt kako tone i tako dalje, ali morate biti svjesni, morate jako dobro biti svjesni da nove ljude zaboli ona stvar za vašu emociju, za, vaš, za vaše stanje u nekom kripto projektu, njih samo zanima gdje je projekt sada i gdje može ići od sadašnje točke. Ništa vaše ih ne zanima, samo gdje je projekt sada gdje može ići sa sadašnje točke, kad će krenuti altcoin sezona na najjače i kad će se cijela ova priča zakuhati. Tako da ja mislim da bi uskoro mnogi mogli biti šokirani jer bi se ovakav Celsius scenarij mnogim projektima mogao dogoditi, a bojim se da su mnogi nespremni za takve scenarije. Znate zašto? Samo gledaju tužno svoju sliku kako projekt stoji dolje, a ne dokupljuju to dno. Mnogi će žaliti jer ne kupuju dno.